Dobro večer. 18. sati počinje Dnevnik N1. Vijest dana, susret hrvatskog i slovenskog premijera Andreja Plenkovića i Mira Cerera. Pomaka oko graničnog spora nema, stališta nisu bliža. Slovenci inzistiraju na prihvaćanju arbitražne odluke. Hrvatska ostaje pri svom, nudeći susjedima pravni okvir koji bi mogao biti temelj za postizanje dogovora o granici na kopnu i moru. Razgovori će se nastaviti. Iz Dnevnika izdvajamo i ovo. Analiziramo kako smo došli do arbitražnog postupka, a potom iz njega izašli proglasivši ga kontaminiranim. Ponovno oštra poruka ruskog veleposlanika Azimova. Rusija već mjesec dana čeka odluku hrvatske vlade u vezi cjelokupne energetske suradnje. Obitelj djevojčice Madine, koja je prije mjesec dana poginula na srpsko-hrvatskoj granici, podnijela kaznenu prijavu protiv nepoznatih policijskih službenika MUP-a zbog prouzročenja smrti iz nehaja. Dugo očekivani susret dvojice premijera, slovenskog Cerara i hrvatskog Plenkovića, danas se dogodio. Razgovarali su iza zatvorenih vrata, no približavanja stajališta nema. Sve je pratio naš reporter Hrvoje Krešić. Hrvoje, premijer Plenković ponudio je Ceraru neku vrstu ugovora novog, no Cerar ne odustaje od provedbe arbitražne odluke. Što su dogovorili za dalje? Upravo tako, dakle, nominalno bar na prvu loptu, ako pogledamo, svi su ostali čvrsto ukopani u svojim pozicijama, no krenemo li iščitavati malo između redova što se zapravo danas događalo u Zagrebu, čini se da će ova nominalna pozicija zaista i ostati, a da bi na operativnoj razini se moglo početi događati to da se ipak donekle primjenjuje arbitražni spor, samo što dakle u Sloveniji ne smiju priznati da su pristali na bilo kakav bilateralan dogovor sa Hrvatskom, a u Hrvatskoj ne smiju priznati da su pristali na bilo kakvo provođenje arbitražne odluke. U svakom slučaju, iako se to, ponavljam, na prvu loptu ne vidi, nije i nemoguće i ne treba isključiti mogućnost da je do nekih pomaka ipak došlo. Priču cijeli dan pratio Antonio Zavada. Tri mjeseca nakon najavljenog pa otkazanog posjeta u rujnu, Miro Cerar konačno se rukovao s Andrejom Plenkovićem u Zagrebu. Vamo malo pogled, molim vas. Može malo pogled. U Zlatnoj knjizi slovenski je premijer Hrvatskom zahvalio na gostoprimstvu. Rukovanja nije nedostajalo, baš kao ni razgovora, u četiri oka, pa u društvu delegacija. No nakon tri sata sastanaka stajališta su po pitanju granice ostala tamo gdje su i bila. I sada Slovenija. Što je to arbitražno? Slovenija smatra da je odluka arbitražnog suda obvezujuća za obje države, te se mora poštovati i implementirati. Naša je glavna poruka da isto to očekujemo i od naše prijateljske zemlje Hrvatske. S druge strane, Plenković na to ima jasan odgovor. Da, ali ne. Zelo jasno ne. Dobro. No hrvatski premijer želi da se stajališta ipak fleksibiliziraju. Naglašavam da smo mi suglasni kada je riječ o granici, poglavito kopnenoj, u postotku koji ide dosta iznad 90% i više. I to je bit. Dakle, naglašavam ono gdje smo bliski. Percepcija problema, kaže Plenković, mnogo je veća nego što on u stvarnosti jest. Sasvim plastičan. Broj ljudi koji su ostali sa strane granice na drugoj strani, pritom ja smatram da su obe strane sretne ili srećne, je jako mali. Radi se od manje od 100 ljudi. Broj ribara, dodaje, nije veći od 50 ljudi na obje strane. No Cerar ne pomiče stajališta uoči skorog roka za implementaciju odluke. 29. decembar pomeni zadnji dan za dovršitev priprave na... 29. prosinca zadnji je dan za provedbu odluke. Mi smo spremni i pristupit ćemo provedbi tamo gdje to možemo sami i za što nam Hrvatska ne treba. Za ostale provedbe moramo se dogovoriti s Hrvatskom. Što se tiče 29. prosinca, dakle, on je za Hrvatsku i to u smislu međunarodnog prava dan kao i svaki drugi. Plenković Ceraru predlaže pravni okvir za rješavanje problema koji uključuje bavljenje granicom. Da bi se to moglo, potrebno je postići dogovor o granici.
a to je ono gdje se trenutku razlikujemo i to je ono što je posao za eksperte dviju država u razdoblju koje je pred nama. No to bi razdoblje moglo dovesti i do slovenske tužbe protiv Hrvatske pred Europskim sudom u Luksemburgu. Je naše stališće zelo jasno i sicer da... Jasno da je nepoštivanje presude povreda europskog i međunarodnog prava. Ako Hrvatska neće poštivati presudu, o eventualnoj tužbi odlučivaće slovenska vlada. Eventualna tužba na Europskom sudu mislim da nije put koji bi bilo dobro da vidimo u budućnosti. Mislimo da za njega u ovom trenutku čak nema ni pravnog temelja. Iako bitnog pomaka oko granice nema, dva premijera naglašavaju prijateljske odnose dvije zemlje te odbacuju poteze koje bi mogli poticati incidente. Antonio Zavada, N1 Zagreb. Cerera, podsjećam, čekaju izbori, pa se pretpostavlja da će ponovno igrati na kartu maksimalne zaštite nacionalnih interesa, je li tako, Hrvoje? Bilo bi teško naći političara koji uoči izbora u svojoj državi ne igra na upravo tu kartu, stoga je to da za očekivati da napravi i Miro Cerar. Međutim, pitanje je kakav će biti rezultat tih izbora. Prema sadašnjim anketama u Sloveniji njegova situacija nije baš najblistavija, odnosno ne bi bilo pretjerano isplativo, odnosno barem omjeri na kladionicama ne stoje tako dobro da bi Miro Cerar trebao i nakon izbora očekivati da će nastaviti biti slovenskim premijerom. Međutim, to ne mora nužno biti loša stvar kada je riječ o ovoj arbitražnoj odluci. Janez Janša, kojeg se često doživljava kao jednog od najtvrđih slovenskih političara, je iz oporbenih klupa javio, odnosno dao izjavu da bi se možda trebalo razgovarati o tome kako provesti arbitražni sporazum i kako zapravo provesti to u djelo, naći možda neki drugi način da se ostvare nacionalni interesi. Naravno, ne treba isključiti mogućnost ni da Janša javno artikulira činjenicu, odnosno pretpostavku da je Slovenija u tom arbitražnom sporu na kraju svih kraja prošla lošije nego što je to jedan dio slovenske javnosti očekivao, tako da Janša možda ipak na kraju, iako se na prvi pogled čini da bi možda spremni za razgovor od Cerara, možda ipak na kraju upravo u samoj predizbornoj kampanji okrene stvar u nacionalističkom smjeru. Samom Cer nije baš sasvim lako, još uče su mu iz redova njegovih opozicijskih, iz koalicijskih partnera jasno dali do znanja da ne opravdavaju, ne odobravaju ovakav njegov odlazak u Zagreb. Karl Erjavec, vanjsko-politički ministar, je rekao da ništa ne bi smio potpisivati Cerar u Zagrebu, te da treba biti jako oprezan kad je riječ o hrvatskim političarima, da Slovenija tu ima jako loša iskustva. Sličnu poruku, gotovo identičnu, su poslali i socijaldemokrati, također jedan od koalicijskih partnera u Cerarovoj vladi. U svakom slučaju čini se da ukoliko bi pristao na bilo kakav uzmak ili barem to javno priznao kada riječ o arbitraži, Cerar se ne bi baš najbolje proveo u Sloveniji. Bila bi to prevelika cijena koju bi trebalo platiti ili barem velika za rješavanje, dugoročno rješavanje jednog međudržavnog problema. Pitanje je hoće li Miro Cerar biti tu cijenu spreman platiti. Hvala ti, Hrvoje, na današnjem izvještavanju kao i na ovoj analizi. Bio ovo naš reporter Hrvoje Krešić. Četvrtog studenog 2009. tadašnja hrvatska premijerka Jadranka Kosor i njezin slovenski kolega Borut Pahor potpisali su u Štokholmu sporazum o arbitraži za definiranje granične crte između dviju država. Analitičari su ocijenili da je sporazum tada važan korak naprijed, jer time Hrvatska, koju je Ljubljana blokirala u pristupnim pregovorima, skida bilo kakvu obvezu prema Sloveniji u razdoblju od datuma potpisivanja sporazuma do ulaska u Europsku uniju. Ali nije sve proteklo glatko, pa smo danas tu gdje jesmo. Kronologiju slučaja donosi Elvir Mašanović. 2009. činilo se da je rješenje na pomolu. 8 godina nakon što je parafiran sporazum Račan-Drnovšek, koji je tada ocjenjen kao nepovoljan za Hrvatsku i koji nikad nije stupio na snagu zbog protivljenja cjelokupne političke scene, je Jadranka Kosor sastala u Trakošćanu. Mislim da mogu reći da smo pronašli put kojim ćemo ići. A taj put trebao riješiti probleme granice i blokade pregovora s Europskom unijom. Potpisan je arbitražni sporazum, a granicu je trebao riješiti arbitražni sud u Hagu.
da želimo dogovor koji će biti uistinu win-win, ali zapravo win-win-win, dakle pobjednički za Hrvatsku, Sloveniju i Europsku uniju. Kakšen fantastičan dan. Slovenija je htjela cijeli Piranski zaljev, dok je hrvatski stav bio da od ušća Dragonje pola Savudrijske vale pripada Hrvatskoj. No sve to pada u vodu u srpnju 2015. godine, kada Večernji list objavljuje audio zapise razgovora slovenskog člana arbitražnog suda Jerneja Sekolca i zastupnice Slovenije pred arbitražnim sudom Simone Drenik. Razgovor je prokazao slovenski pokušaj utjecanja na druge članove suda. Bi pa varje moguće tu bilo u redu će Timor Slovenija dobi 3/4 pa da ni unutranje morske vode. Reakcija slovenskog političkog vrha, napad na hrvatsku stranu. Je očitno da nekdo... To da netko povezan s hrvatskom stranom koristi špijunske metode da bi utjecao na arbitražu, i to mi se čini nečuvenim. Rijetko viđeno u Hrvatskom saboru, ali stav cjelokupne političke javnosti bio je jasan. Postupak je kontaminiran i nema potrebe ulaziti u bilo kakav meritum, u bilo kakve detalje. Ono što se dogodilo i što je na kraju i priznato da se dogodilo je neodrživo i Hrvatska izlazi iz ugovora. Slovenski arbitar tada daje ostavku, a sud nastavlja s radom iako Hrvatska odbija sudjelovati u postupku. Sloveniji to teško pada. Na osnovi iskušen. Na temelju iskustva tvrdim da bi traženje novih puteva značilo povratak starih praksi s nepredvidivim i neželjenim posljedicama ne samo za dobrosusjedske odnose, već i za mir i stabilnost u ovom dijelu Europe. No arbitražni sud krajem lipnja ove godine donosi odluku prema kojoj Sloveniji pripada 3/4 Piranskog zaljeva, dok Hrvatska bolje prolazi na kopnu. Prva i glavna poruka Vlade Republike Hrvatske je da je današnja arbitražna odluka koju smo čuli za Hrvatsku, odluka koja nas ni na koji način ne obvezuje, niti se smatramo obvezani ovom odlukom, niti namjeravamo njen sadržaj primjenjivati. Ni Slovenija nije posve zadovoljna odlukom suda, ali ju smatra pobjedom i inzistira na njezinoj provedbi. Hrvatska i Slovenija sada se nalaze u pat poziciji. Rok za provedbu odluke ističe za manje od 2 tjedna. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. I dok političari ne mogu postići dogovor, ribari sa slovenske i hrvatske strane susreću se svakodnevno. Nerijetko intervenira i policija, ali čini se da su im problemi isti. Piranski zaljev posjetila je naša Mirna Brekala. Mirno u luci, nemirno na moru. Hrvatski ribari pregledavaju svoju mrežu i broje ulov dok pomalo s podsmjehom govore o ponašanju susjeda otkada je donesena arbitražna odluka. Slovenci postali su histerični na terenu, svaki dan šalju svoje glisare na nas, upozoravaju nas da smo u slovensko teritorijalno more. Tu istovremeno dolazi naša policija i ne da im da se približavaju našim ribarima. Savudrijske ribare ne zanima ni hrvatsko ponašanje. Od svog stava poručuju neće odstupiti ni milimetar. A mi ne čekamo nikakvo rješenje, mi znamo do gdje je naše, mi ćemo tamo dalje ribariti bilo koja odluka, oni to napravu. Ako odluči da ćemo nešto popustiti, vjerojatno će biti incidente jer mi nećemo popustiti. Slovenski ribar Novogradec u izjavama je pak puno blaži. Dok se priprema na isplovljavanje, ne želi se dodatno uplesti u mrežu napetih susjedskih odnosa. Politika ima svoj pogled, jedni se na jednoj strani svađaju, drugi na drugoj i sad kako da se dogovore o nečemu što bi bilo normalno da je već razrešeno. Tako da ne vjerujem ništa više. Dok nećemo vidjeti da je istinito nešto se premaknulo. Stanovnici suncem okupanog Pirana poručuju sve to predstava za javnost. Da se mi Istrijani sami bi dogovorili med sobom, već davno bi to rešili. Bez politike. Ovi naši ribiči, oni tam se, oni se dobro poznaju i oni su prijatelji i zajedno skupe barke i piju skupa. A ovo što oni poneki prodaju u ime neke organizacije, to ne uzmimo u obzir, to je navadna patka. Ne? Za ribare s obje strane Savudrijske vale, odnosno Piranskog zaljeva, i dalje se ništa neće promijeniti. Pravila u igri živaca na terenu zvano more, oni su već odavno naučili. Mirna Brekalo, N1, Savudrijska vala. Yeah.
Već godinama stručnjaci upozoravaju kako Hrvatska nema jasnu energetsku strategiju. Pri njezinu donošanju nije se nužno odrediti prema samo jednom velikom igraču, SAD-u ili Rusiji. Mada od Rusije smo dobili još jednu packu. Rusija već mjesec dana čeka bilo kakav odgovor hrvatske vlade na ponudu o sveobuhvatnoj energetskoj suradnji, upozorava ruski veleposlanik Kazimov. Rusija, nažalost, nije vaš strateški partner. Imate druge, EU, SAD. Možda su oni ti koji vrše pritisak na vašu državu da ne dopusti ulazak Rusije na energetsko tržište. Ali tko će vam pomoći? Ako je vjerovati Kazimovu, samo braća Rusi. Moje osobno mišljenje je da nitko neće zamijeniti Rusiju. Zato mi čekamo inicijative vaše vlade za suradnju. Rusija je spremna. Rusija nikad nije koristila svoj izvoz minerala, energije i goriva kao instrument političkog pritiska. Nikada, u 50 godina. Za svjedoka traži Davora Šterne. U tih 16 godina nijednom nisam imao nikakvo razočaranje u radu sa Rusijom, ruskim kompanijama i ruskim institucijama. Slovo, odnosno riječ je riječ, ja se malo bižim u ruski, riječ je riječ, stisak ruke, stisak ruke. Pitanje je gdje se tu uklapaju bijele noći za početak. Kazimova je za jezik potegao i akademik Zelić, čiji je citat Franje Tuđmana obilježio konferenciju, a dosolio je i Vlatko Cvrtila. Zasučimo rukave i svojim vlastitim radom i pameću stvorimo takve uvjete i životni standard koje ovaj narod i ova država zaslužuju. Prema tome, energetski i gospodarski treba surađivati i sa crnim vragom, ako je u interesu ovog naroda i ove države. Pa i sa crnim vragom, jer ovo je izuzetno bitno pitanje. I završit ću sa parafraziranjem Klauzevice, koji je rekao da je politika, da je rat nastavak politike. Ja bih rekao da je energetika nastavak politike drugim sredstvima i da to naprosto moramo osvijestiti. Dakle, kad je o energetskoj sigurnosti riječ, Tuđman možda ne bi u zube gledao ni žutim ni zelenim vragovima. Energetika je nastavak ne politike, nego možda i rata. Dakle, ovisnost o energentima je sigurno budućnost. Samodostatnost je nešto što je definitivno bitno. Zemlje koje to ne usvoje, imat će problem. Da li je Rusija taj crni vrag, ne znam, zašto ne bi bila i Amerika ili bila, zašto ne bi bilo zemlje Afrike, odnosno Bliskog istoka. Teško mi o tome govoriti. Prvi čovjek HEP-a šalje dramatično upozorenje. Ne izgradi li već spremne projekte plinskih kogeneracijskih termoelektrana? U slučaju bilo kakvog većeg poremećaja prijete nam ozbiljne oskudice. Hrvatskoj treba energetska samodostatnost. Prema tome, ukoliko se granice danas sutra zatvore, a što se može dogoditi, jer ako nuklearke, kao što je bio slučaj ove godine, izađu iz pogona, iz nekakvih havarijskih stanja, nemogućnosti hlađenja, i nek se kojim slučajem u nekakvom prijelaznom periodu donese odluka, dekreti na Europske unije o zaustavljanju nuklearnih elektrana, vjerujte, tada će biti ugrožena opskrba električnom energijom. Predsjednica pak upozorava da je i Donald Trump već naučio kako se izgovara ime otoka Krka, ali o LNG terminalu i dalje samo razgovaramo. Time, veli, nije prozivala vladu. Naglasila sam da pozdravljam činjenicu da se radi na strategiji za energiju. Ono što sam možda prozvala je projekt LNG terminala na Krku, međutim koji se vuče već godinama i godinama, dakle nije ta stvar ove vlade. Nažalost, otišla je prije živahnog nastupa veleposlanika Kazimova, koji kao krunu svojih dosadašnjih napora navodi baš posjet hrvatske predsjednice Rusiji. Who, by the way, spent 3 hours of talks with Putin. U razgovoru s Putinom nikad nigdje nije bilo takvog presedana. Russia is one of the only countries. Rusija je među jedinim zemljama koje vam mogu pomoći. Spremni su dati kredite, kupiti dionice pojedinih kompanija ako je potrebno. Ne zato što je Rusima to potrebno, uvjerava nas Kazimov. Ali mi ništa ne namećemo. Ako imate neke druge planove, samo napred. To je samo naša dobra volja. Mi bismo lako preživjeli bez Europe, ali sumnjam da bi Europska unija mogla preživjeti bez pomoći Rusije. Rusija je Rusija, najveća i najbogatija zemlja na svijetu. The biggest and the richest country in the world. Bilo to Hrvatima utješno ili ne, Kazimov je uvjeren da će hrvatska energetska sigurnost u budućnosti jako ovisiti o povećanju ekonomske suradnje s Rusijom i aktivnijom ulogom ruskih kompanija. Ivan Hrstić, N1 Zagreb.
Nakon visoke politike još jedna vijest. Na sjednici Skupštine Zagrebačke županije nova skupštinska većina zatražila je razrješenje dosadašnjeg predsjednika Skupštine SDP-ovog Mihajla Zmajlovića i potpredsjednice Mostove Ljubice Ambrušec po žurnom postupku, što je većinom od 26 glasova i prihvaćeno. Novu skupštinsku većinu čine zastupnici HDZ-a, HSLS-a, HSU-a, Stranke rada i solidarnosti Milan Bandić 365, HNS i nezavisni zastupnici. Prijedlog je u ime nove većine obrazložio HDZ-ov zastupnik Damir Mikuljan, ustvrdivši kako su se formiranjem nove skupštinske većine stekli uvjeti da se o tome raspravlja po žurnom postupku. Sjednica Skupštine Zagrebačke županije prekinuta je poslije podne i bit će nastavljena u srijedu 27. prosinca. A kad smo još kod politike, Ivan Vrdoljak, novi stari predsjednik HNS-a, ekskluzivni je gost ovo tjedne emisije Veto Sanjina Španovića. Gostujući u svibnju u emisiji Sanjina Španovića na N1 televiziji, Ivan Vrdoljak nekoliko je puta ponovio kako HNS s HDZ-om neće ići u koaliciju, te pritom zavapio da se prestane vršiti političko silovanje na tu temu i pokuša vjerovati njegovim riječima da neće sudjelovati u vladi HDZ-a. Niti dva tjedna poslije HDZ i HNS su složili novu vladu, a on je dao ostavku na čelo stranke te se povukao iz politike. Njegova politička mirovina trajala je tek 6 mjeseci, a kao što vidimo, ponovno izabran na mjesto predsjednika HNS-a. Podsjećam, Veto počinje večeras u 20 sati. U nastavku dnevnika donosimo. Huliganizam pod okriljem krim miljea. Obitelj djevojčice Madine, koja je prije mjesec dana poginula na srpsko-hrvatskoj granici, podnijela je kaznenu prijavu protiv nepoznatih policijskih službenika MUP-a zbog prouzročenja smrti iz nehaja. Tragični događaj za N1 detaljno opisala sama majka. Prošlo je 28 dana od tragične noći u kojoj je na granici Hrvatske i Srbije u naletu vlaka poginula 6-godišnja Afganistanka Madina. Cijelo to vrijeme majka stradale djevojčice optužuje hrvatsku policiju da ih je privela u Hrvatskoj, odbila im pružiti priliku da zatraže azil i natjerala ih usred noći da krenu pješice prugom prema Srbiji. Hrvatska policija u svom priopćenju prepričala događaje nakon naleta vlaka, a majčine optužbe već danima, usprkos našem inzistiranju, uporno izbjegava komentirati. Obzirom da nema relevantnu informaciju ispred sebe, znači ja dopunski se obvezujem da vam dostavim taj dio vašeg upita. Obitelj je zato uz podršku Centra za mirovne studije i udruge Are You Serious danas podigla kaznenu prijavu DORH-u protiv nepoznatih hrvatskih policajaca za prouzročenje iz nehaja. Policija zatekla zatražili azil, dakle međunarodnu zaštitu od Republike Hrvatske, da su policijski službenici odbili postupiti po pozitivnim propisima naših nacionalnih zakona i direktiva, dakle protivno pravu Europske unije. Pritom nisu postupili humano jer su odbili molbe majke da im se dopusti, da joj se dopusti da sa djecom u dobi od 2 godine, 3 godine, 4 godine, 6 godina i 8 godina i 2 djece od 15 godina prenoći do jutra budući su djeca umorna i pothlađena. Otac poginule Madine poručio je kako je prijavu podnio ne bi li spriječio da se ovakva tragedija ponovi, jer samo ove godine na toj je pruzi stradalo 6 izbjeglica. UNHCR Srbija je ove godine zabilježio 3000 slučajeva nezakonitih protjerivanja, od kojih su mnoga slična protjerivanju kako je pretrpjela Madinina obitelj. Znači, često se tu radi o nasilju i može se naći podatak da je upravo policija ta koja izbjeglicama govori da prate tračnice do Šida. Sabor već više od godinu dana nije izabrao članove vijeća za građanski nadzor policije, upozorava Gordan Bosanac iz CMS-a i poziva policiju da pokaže arhivsku snimku termovizijskog nadzora granice te noći. Oni su ustvrdili da su putem termovizijskih kamera uočili obitelj duboko u teritoriju, odnosno u teritoriju Republike Srbije gdje se desila nesreća, te da obitelj nije bila na teritoriju Hrvatske. Mi ovim putem pozivamo MUP da objavite snimke i da time razriješe misteriju o tome šta se desilo. I mi smo danas ponovno podsjetili MUP na 10 dana star upit,
ali u odgovoru ponovno samo podsjećanje na priopćenja u kojima nema ni riječi o događajima prije naleta vlaka. Pravo je svakog građanina podnijeti kaznenu prijavu nadležnom tijelu Republike Hrvatske. Po pitanju stradavanja afganistanske djevojčice, Ministarstvo unutarnjih poslova objavilo je priopćenja za javnost 23. studenog i 8. prosinca 2017. godine. Tragediju istražuje pučka pravobraniteljica, a očitovanje od policije tražio je i Saborski odbor za nacionalnu sigurnost. I oni žele znati tko je kriv za pogibiju 6-godišnje Madine. Na potezu je DORH. Domagoj Novokmet, N1, Zagreb. I dalje se analiziraju sukobi huligana na utakmici Zvezde i Partizana u kojima je sudjelovalo i nekoliko Spličana. Puno je medijskih spinova i razno radnih napisa, no izvjesno je da kriminal kontrolira većinu zbivanja na tribinama s ultras navijačima i da je i ovoga puta bilo tako. Gotovo tjedan dana nakon takozvane borbe za prevlast na južnoj Partizanovoj tribini i dalje mnoge stvari otvorene. Naglasak priče je ovoga puta bio na Hrvatima koji su sudjelovali u nasilju. Na pogrešnu stranu su uopšte spinuje javnost. Dakle, ti državljani Hrvatski u ovom slučaju nisu ono što je suština priče. Suština priče je da je došlo do sukoba navijačkih grupa, mada u samoj terminologiji mi tu strašno grešimo, to nema nikakve veze sa navijanjem. I ovaj događaj jedinu vezu sa sportom, fudbalom i navijanjem ima zašto se desilo na tribinama i zašto je događaj bio taj večiti derbi. I još otvoreniji opis zbivanja. Vođe huliganskih grupa su u stvari vođe kriminalnih grupa koje rasturaju drogu. I to više puta su hapšene zbog toga. Tako da ta prevlast na tribini zapravo znači prevlast i na tom tržištu, ali što je opasnije za državu, da znači da možete da sedite u upravi kluba, da možete da budete na kontaktu sa političarima, sa sumnjivim menadžerima. Država godinama ne reagira na sve ovo. Zoran Kusovac smatra pak da je ovo dobar opis kako danas ta država funkcionira. Srbija je jedna velika glava i jedno malo tijelo. Ta velika glava je Aleksandar Vučić. Glava je za vrijeme nereda bila izvan Srbije, pa su krenula nagađanja da se radilo i o udaru na samog Vučića, no manje više na razini tabloida. Tabloide ne treba uzimati za ozbiljno. Oni su jednostavno novinarsko smeće. Oni su, većina tih tabloida je u funkciji raznih interesnih skupina, tako da kad oni to proglase pokušajem državnog udara, tu se većinom radi o strahu, pa onda bolje za svaki slučaj to napuhati. To se također radi u nekim elementima i u nekim tabloidima i o želji da se oni omile predsjedniku Vučiću. U cijeloj priči posebno intrigantno da se sve prije mjesec i pol dana najavljivalo, a da obavještajne službe nisu ništa poduzele, o čemu je govorio predsjednik Partizana Miroslav Vučelić. Dakle, on je rekao da je prije mjesec i pol dana od jednog lica koje je inače neodgovorno, a na odgovornoj funkciji, pazite to, i koji inače lopada čuo tu priču da će tako nešto da se desi, on je tu išao će da se razbije uprava, pa će se s navijačima Zvezde i tako dalje, ali da je on to shvatio neozbiljno. Pazite, to je kao prvo, ajde tako kažem, smešno, da nije žalosno. U međuvremenu i u Hrvatskoj i u Srbiji u serijima, u medijima izlaze novi detalji, pa tako i oni bizarni da je 18-godišnjak iz Splita u eri elektronskog komuniciranja napisao ni manje ni više nego pismo svojoj djevojci u kojoj se žali i na strah od predstojećih događaja na tribini. On i njegovih 5 sugrađana su i dalje u pritvoru, to je gotovo jedina izvjesna činjenica. Sve ostalo je još uvijek otvoreno. Jedno je sigurno, ovaj koktel kriminala, huligana i tolerancija svih država regije prema njemu konstantno se ponavlja. Petar Štefanić, N1. Svečanom ceremonijom prekosutra Haški sud će zatvoriti svoja vrata. U 24 godine postojanja sud je optužio ukupno 161 osobu, osuđeno je njih 90, 19 osoba oslobođeno je. Ukupno se pojavilo 4650 svjedoka koji su svjedočili o zločinima od Hrvatske i BiH do Kosova i Vojvodine. Sudilo se ukupno 10800 dana i sve je to zapisano na 2,5 milijuna stranica transkripata. Idemo sada uživo u Haag gdje je naš reporter Zvonko Komšić. Zvonko, to su brojke, ali idemo sada na mišljenja. Naime, mnogi su stava da sud nije ispunio svoju svrhu, da su u mnogim predmetima učinjeni propusti, a da mnogi zločinci nisu izvedeni pred lice pravde.
Ja bih dodao još jednu brojku ovim statistikama. 75 Srba, 10 Hrvata i 5 Bošnjaka. E to je recimo statistika kada govorimo o nacionalnostima onih koji su osuđeni u Haškom tribunalu koji je prije 24 godine i evo sada završava svoj rad. Brojne su analize, brojne tvrdnje je li zapravo Haški tribunal ispunio svoju misiju i ulogu, je li doprinio pomirenju, je li pisao povijest ili pak utvrđivao činjenice. O tome se ovih dana mnogo govori i u Hagu, ali i u zemljama regije. Jučer je ovdje održan jedan simpozij na kojem su sudjelovali brojni međunarodni dužnosnici, bivši haški tužitelji i suci. Oni kažu da je zapravo Haški tribunal ispunio svoju ulogu i da su, kako oni kažu, žrtve dobile satisfakciju. Međutim, i oni su tu prisutni koji smatraju da zapravo Haški tribunal nije ispunio svoju misiju i ulogu, da je zapravo nije doprinio pomirenju u zemljama regije, te da je zapravo to bio politički sud koji su zapravo vodili suci koji su bile marionete velikih sila. Kako god, o samom Haškom tribunalu govorit će se i na svečanoj ceremoniji koju su pomenula, koja će biti održana u četvrtak ovdje u Hagu, u dvorani Riedersaal, zapravo u zgradi Nizozemskog parlamenta ovdje u Hagu, a samoj ceremoniji prisustvovat će i glavni tajnik Ujedinjenih naroda Antonio Guterres, kao i nizozemski kralj Aleksandar William. Očekuju se ovdje i brojni visoki dužnosnici, predstavnici diplomatskog kora, brojni uposlenici Haškog tribunala, evo koji 24 godine od svog osnivanja, 21. dakle prosinca, službenom ceremonijom završava svoj rad, formalno 31. prosinca. Sandra? Gašenjem suda njegove neriješene slučajeve preuzet će mehanizam za međunarodne kaznene sudove. Što je prvo na redu? Pa tako je, mehanizam dakle preuzima ovaj posao Haškog tribunala. Prije svega, dakle, tu su pravosnažne presude u slučaju Radovana Karadžića i Ratka Mladića. Očekuje se ponovljeni postupak u slučaju Franka Simatovića i Jovice Stanišića, ali očekuje se zapravo i drugostupanjska presuda u slučaju Vojislava Šešelja. Upravo je proteklog tjedna ovdje pred mehanizmom održana i žalbena rasprava gdje je tužiteljstvo iznijelo svoje argumente. Sam lider srpskih radikala Vojislav Šešelj nije se ni pojavio na samom ročištu. No evo, pomenuo sam i Ratka Mladić, on je evo i danas i jučer nekako u fokusu javnosti, bar ovdje u Hagu. Naime, izašla informacija kako je njegovo zdravstveno stanje izuzetno kritično. Ovdje su došli i liječnici iz Srbije koji su ga pregledali. Međutim, nema informacije, nema detalja o tome u kakvom je on doista zdravstvenom stanju. Ja sam imao priliku čuti se i sa njegovim sinom Darkom Mladićem koji kaže kako ne može davati bilo kakve informacije. Slično su mi kazali i u mehanizmu, dakle instituciji pred kojom će se i voditi ovaj žalbeni postupak protiv Ratka Mladića koji je, podsjetimo, prvostupanjskom presudom osuđen na doživotnu kaznu zatvora. Više informacije trebalo bi se znati u petak. Upravo u petak ističe i zapravo i žalbeni rok do kada su i obrana, ali i tužiteljstvo mogli se žaliti na prvostupanjsku presudu. Obrana je već zatražila dodatni 150 dana, kažu kako nisu spremni, kako sama presuda ima više od 2500 stranica, preko 10.000 fusnota. Pardon, u svakom slučaju, evo, dakle, i Ratko Mladić, ali sama ceremonija zatvaranja Haškog tribunala, a ponovno su u fokusu javnosti. Sandra? Biće će ovih dana u Hagu, pratit ćemo sve. Bio je ovo naš reporter Zvonko Komšić, uživo iz Haga. Do kraja dnevnika donosimo i ovu priču. Blagdansko raspoloženje počela prodaja božićnih drvaca, a na Sljemenu otvorena skijaška sezona. Prije toga još nekoliko vijesti iz svijeta. Nakon što je američki predsjednik Donald Trump objavio strategiju nacionalne sigurnosti SAD-a koja je odraz Trumpovog načela Amerika na prvom mjestu, pristižu reakcije svjetskih velesila koje su se istom osjetile prozvane. Moskva se ne slaže s američkom ocjenom da Rusija predstavlja prijetnju SAD-u te smatraju kako strategija na prvi pogled ima obilježje imperijalizma i pokazuje pomanjkanje volje za odustajanje od unilateralizma. Oglasilo se i kinesko ministarstvo vanjskih poslova prozivajući SAD kako se trebaju odreći hladnoratovskog mentaliteta. Kako navode, Kina je na temeljima međusobnog uvažavanja spremna mirno surađivati s drugim državama, uključujući SAD. No SAD se mora prilagoditi i prihvatiti kineski razvoj. Sve ovo proizlazi iz činjenice da prema strategiji američke nacionalne sigurnosti predsjednik Trump smatra da su Kina i Rusija konkurenti koji žele osporiti američku vlast i potkopati američku sigurnost i prosperitet. Kina je oduvijek bila faktor svjetskog mira, doprinosila je globalnom razvoju i branila svjetski poredak. Naše ekonomske i diplomatske aktivnosti dobrodošle su diljem cijelog svijeta. Nijedna država ili izvješće neće ugroziti naš imidž. Suradnja je jedino rješenje za odnose SAD-a i Kine. Razlike među dvijema silama nisu ništa čudno, no samo suradnja vodi do bolje budućnosti.
U načelu dokument ima imperialistički karakter, pokazuje nedostatak volje da se odustane od svijeta u kojem je moć samo u jednom centru. Taj nedostatak volje je permanentan. Dokument pokazuje neprihvaćanje višepolarnog svjetskog poretka. Putnički vlak koji je jučer iskočio iz tračnice dok je prelazio nadvožak u saveznoj državi Washington vozio je više nego dvostruko većom brzinom u odnosu na dozvoljenu u trenutku nesreće u kojoj su poginule 3, a ozlijeđeno 100 osoba. Vlak je vozio na relaciji Seattle-Portland kada je 13 vagona iskočilo iz tračnica. Nekoliko vagona završilo je s obje strane pruge, od čega jedan na vozilima koja su se kretala autocestom. Svi poginuli stradali su u vlaku. Skinuti su zapisi crne kutije lokomotive. Prvi rezultati pokazuju kako je vlak vozio brzinom oko 130 km na sat na području gdje je dozvoljena brzina 48 km na sat. Za sad detaljnijih informacija nemamo. Ne želim davati preuranjene zaključke o razlogu nesreće, niti spekulirati zašto je vozio preko ograničenja. Istraga je u tijeku i o svemu ćete biti na vrijeme obavješteni. Godinu dana nakon terorističkog napada na Božićni sajam u Berlinu, obitelji žrtava i preživjeli još uvijek čekaju odgovore i objašnjenje propusta njemačkih vlasti. Najsmrtonosniji teroristički napad u Njemačkoj izvršen je prije točno godinu dana kada je ubijeno 12 ljudi i više od 70 ozlijeđeno. Napad je izvršio 24-godišnji Anis Amri, koji se ukradenim kamionom zabio u skupinu ljudi na Božićnom sajmu, a ISIL je uskoro nakon toga preuzeo odgovornost za napad. Napadač je naposljetku ubijen u Milanu. Obitelji stradalih još uvijek su bijesni na njemačke vlasti koje su uhitile Amrija nekoliko mjeseci od napada zbog lažnih dokumenata i ustanovile da predstavlja sigurnosnu prijetnju, ali nakon toga je pušten na slobodu. Obilježavanju sjećanja na žrtve prisustvovala je i njemačka kancelarka Angela Merkel. Okupili smo se ovdje u mislima s onima koji su stradali. Mnogima su uspomene još friške. Još uvijek se mirimo s tom tragedijom, ali naše misli su i s onima koji su pomagali, policijom, vatrogascima i hitnom službom. Impresioniran sam i građanima Berlina koji se nisu dali zastrašiti terorom. Za mene, ali i za cijelu vladu, sada je vrijeme da radimo na poboljšanju situacije, da osiguramo sigurnost, ali i nađemo način da oni koji se još nisu oporavili vrate život u normalu. Danas je dan žalosti, ali i dan odluke da popravimo sve ono što u prošlosti nije funkcioniralo. 65 novinara, među kojima 50 profesionalaca, 7 novinara, građana, blogera i 8 suradnika medija ubijeno je u svijetu ove godine, navodi se u godišnjem izvješću Reportera bez granica. Tako je u 2017. najmanji broj ubijenih profesionalnih novinara u zadnjih 14 godina, ističe ta nevladina organizacija sa sjedištem u Parizu. To je dijelom rezultat bolje zaštite reportera, ali i činjenice da novinari odlaze iz opasnih zemalja. Od 65 novinara ubijenih tijekom godine, 39 su bili meta planirani napada, a 26 je poginulo na zadatku. Kao i lani, najpogubnija je za novinare Sirija, gdje je ubijeno 12 novinara, zatim slijedi Meksiko 11, Afganistan 9, Irak 8 i Filipini 4. Vraćamo se u Hrvatsku. Zračna luka Franjo Tuđman prvi put u povijesti bilježi 3 milijuna putnika. 2017. ostaće zabilježena po rekordnim rezultatima u prometu, a sretni 3-milijunti putnik je Stefan de Bleser iz Belgije, koji se prijavio na let Croatia Airlines Zagreb-Bruxelles. Jacques Ferron, predsjednik uprave Međunarodne zračne luke Zagreb, čestitao je sretnom putniku te se zahvalio svima koji su koristili usluge zračne luke i novog putničkog terminala. Blagdanski duh u punom je jeku, a tome u prilog ide i početak prodaje božićnih drvaca diljem zemlje. Hrvatska, barem prema statistici, bilježi veliki pad izvoza svježih božićnih drvaca, dok u našim domovima najviše mirišu drva izvezena iz Danske. Skandinaviju nismo posjetili, ali jednu od 57 zagrebačkih lokacija u Zagrebu posjetila je naša ekipa. Jedna od 57 bodljikavih lokacija na kojima Zagrepčani mogu kupiti božićno drvce. U ovoj zelenoj priči glavnu riječ vodi Ana i to već 23 godine. Normandijana. Zove se... Koje su karakteristike tog drveta? Iglica ne pada, čvrsta je grana i lijep je izgled. Lijepa je, zelena i uvijek je, da duše trebaju prihranjivanja puno da bi bila zelena. Koja je prosječna cijena recimo ovog jednog? Metra je oko 150 kuna pa do
3-4 metra do 700 kuna, 800 kuna. Nekoliko koraka dalje Ana prodaje i druge vrste božićnih drvaca kao što su smreka i polusilber. Kvalitetan, jednostavno je kvalitetan u tom pogledu što iglica ne pada kod vrućine, ali teži kod obrade, kod sadnje, kod, on pika uvijek, kad se reže on pika, on je bodljikav. A smreka opet je isto dosta bodljikova, rijetka je, te ona treći dan, četvrti već počne padat na toplome iglica i nije kvalitetna. Ona je najjeftinija zapravo onda? I tako je, najjeftinija je. Nju se može već dobiti po metru od 50 kuna. Izbora je mnogo, zbog čega svaki kupac ima vlastite božićne uvjete. Odabrali smo znači jednu lijepu norvešku jelu, 3 metra i 10 centimetara visoku, tako kako strop je i tako je svake godine. Cijena je uvijek naravno malo više za tu veličinu stabla. Prvo da stane u stan, znači kupujemo bake koji ima mali stan, tako da nije preveliki. Rado bi da je lijep i da nije preskup, jasno cijena, jel? Pa bitno mi je da je bogat i gust. Zato nikad smreku ne kupujem, jer je smreka je onakva nekakva, prazna, šuplja. Na cijenu se manje gledalo 90-ih godina, kada su, kako kaže gospođa Ana, ljudi čekali u redu kako bi kupili bor. Nekad se prodalo, nisu velike kuće bile, pa smo mi prodali 300 borova, a danas jedva prodan 200, 210, 180. Pad prometa bilježi se i na državnoj razini. Tako je u prošloj godini on pao za 266% u odnosu na 2015. godinu, dok je uvoz pao za tek 1,6%. I ove godine možemo očekivati veći uvoz od izvoza. Najviše izvozimo u zemlje u okruženju, to su Italija, Slovenija, Bosna i Hercegovina i Danska, a najviše uvozimo iz Danske. Bilo da je drvce iz Danske ili Hrvatske, najvažnije je da se na njemu nađu božićni ukrasi i stvori pravi obiteljski ugođaj. Marko Hadžur, N1 Zagreb. I dok jedni traže svoje idealno drvce, drugi su odlučili uživati na snijegu. Oni koji neće već tradicionalno put Austrije, Italije ili Francuske će na Sljeme. Tamo je naš reporter Marko Hadžur. Marko, večeras i službeno počinje sezone. Tako je, Sandra, evo za nekakvih 15 minuta službeno bi trebala početi nova skijaška sezona ovdje na Zagrebačkom Sljemenu. Sve će to večeras svečano otvoriti i zagrebački gradonačelnik Milan Bandić. Organizatori kažu da bi se ovdje večeras na besplatnom skijanju moglo okupiti 500 građana. A što nas sve još očekuje na Zagrebačkom Sljemenu, poslušajte od Igora Žiljaka, voditelja Sljemenske staze. Počela je skijaška sezona, koliko su dugo i kako su trajale pripreme? Pa pripreme traju već 2 mjeseca, znači mi smo s 1.11. počeli raditi snijeg, bilo je minus temperature kad smo radili, bilo je i toplog vremena kad nismo mogli raditi. Imali smo veliki problem s ovim jugom koji je bio prije tjedan, dva dana i ona jaka kiša koja je padala, ona nam je jako puno oštetila, crveni spust koji je već onda bio, ajmo reći, gotov, ali ga nismo otvarali baš zbog tog juga, odnosno nije bilo gotovo još donji dio koji nam je uvijek kritičan zbog tih minus temperatura i evo sad s ovim minusom smo uspjeli složiti sve kompletno, napraviti kao što vidite topovi još uvijek rade, noćas otvaramo skijanje za, znači za publiku, za građanstvo, skijat ćemo do nove godine, termini su od 9 do 16 svaki dan, utorak, četvrtak 19 do 22. Skraćeno ćemo raditi na Badnjak Božić, Badnjak do 1 do 13, Božić od 12 do 4 do 16, tako da mi smo spremni, skijači su dobrodošli. Koliko staza Zagrepčani mogu ove godine okusiti na Sljemenu da će biti pred njima? Pa ove godine, kao i svake, mi nismo ništa manji i ništa veći nego svih ovih zadnjih 40, 50, 100 godina postojanja skijanja na Sljemenu. Znači crveni, plavi, zeleni, bijeli, činovnička livada, to je to. Mi sada trenutno smo u procesu izrade snijega na bijelom spustu, činovničkoj livadi takozvanoj. Nadam se da ćemo uspjeti napraviti, da će ovaj minus koji traje još noćas, sutra i preko sutra biti dovoljan da pokrijemo dovoljne količine snijega, da to razguramo i da u četvrtak otvorimo i činovničku livadu. Topovi su na zelenom, isto proizvode snijeg, zeleni ne mogu obećati kad će biti otvoren, nadam se uskoro, sve ovisi o vremenskim uvjetima.
navodno dolazi za dva dana nekako opet plus temperatura jugo, onda ne možemo raditi, ali ako će biti minus i ostati minus, mi ćemo napraviti sve skijaške staze do Božića. Cijene karata kakve su? Cijene karata su na, svi mogu vidjeti na našim web stranicama ili na našem Facebooku, Skijališta Sljeme, ima velike paleta cijena karata, ali ovo najpopularnija dnevna, poludnevna 100 kuna, 70 kuna, vikendom, djeca 40-50, to je to. Što se još može osim skijanja doživjeti na Sljemenu? Pa osim skijanja, povest malo dana friškom, svježem zraku, sanjkat se u dnu činovničke i popi dobar kuharac i pojest domaću klopu. Evo, čuli smo sve što se možemo doživjeti na Sljemenu. Dodajmo još da organizatori očekuju više od 35.000 posjetitelja ove godine, koliko ih je bilo nešto manje prošle godine. I valja napomenuti da skijaška staza ovdje na Sljemenu neće služiti samo za građane. Naravno, znamo da se već ovdje održava tradicionalno Snježna kraljica, a po prvi puta će se održati i svjetski skijaški kup paraolimpijaca 8. i 9. siječnja. Sandra. Hvala ti za sada, bio je naš reporter Marko Hadžur. Sad malo uživajte u snijegu. A hoće li biti snijega ili drugih oborina, u prognozi Dorijana Ribarića. Dobro večer. Nakon pretežno sunčana, ali za drugu polovicu prosinca primjereno hladna dana. Posebice je hladno bilo jutro uz vedrinu na zapadu zemlje, a minusi i mraz izraženi su bili i uz samu Jadransku obalu, posebice njen sjeverni dio. Istok zemlje prošle noći imao je nisku slojevitu na oblaku, a to je kao pokrivač spriječilo i značajnije noćno ohlađivanje. Prema večeri tijekom iduće noći sa sjeverozapada stiže nova količina vlage, te će u unutrašnjosti biti pretežno oblačno, a uz više oblaka očekuje se i na Jadranu, najmanje prema jugu. Zadržat će se uglavnom suho, no postoji mala mogućnost za tu i tamo koju pahulju snijega u najzapadnijim predjelima unutrašnjosti. Danju za razvedravanje na Jadranu i predjelima uz njega, a oblačenje na kopnu osobito kasnije poslije podne i navečer, kada uz ponovno više oblaka ponegdje uz granicu sa Mađarskom može pasti malo slabog snijega. Što se vjetra tiče, unutrašnjosti slab, u Slavoniji do povremeno umjeren sjeverozapadni, duž Jadrana i dalje po buri, bit će uglavnom umjerena, mjestimice na udare jaka, posebice ujutro i navečer. Najniže temperature tijekom iduće noći od minus 8 u Gorju i nekim vedrijim područjima do minus 3 u ostalim nizinama. Mraza će biti na Jadranu, posebice u njegovu zaobalju. Najviše dnevne temperature bez većih promjena, u unutrašnjosti ne više od 2-3 stupnja, u Gorju neće niti ulaziti u plus, dok će uz Jadran biti između 5 i 8 stupnjeva. Biometeorološke prilike usprkos nastavku ovog hladnog vala povoljne, ali treba se ipak primjereno zaštititi od hladnoće, posebice ujutro u unutrašnjosti. U četvrtak slično oblačenje na kopnu uz mraz i mjestimičnu maglu, sunčanije na Jadranu gdje će i bura oslabjeti tek krajem dana. Tada stiže jedno prolazno na oblačenje koje će u noći na petak te tijekom petka donijeti samo manju količinu oborina na granici kiše i snijega, glavninom u našim istočnim krajevima. Biće i malo manje hladno, osobito ujutro. U subotu zatim nešto veća vjerojatno za oborine u Slavoniji, dok će drugdje biti suho i pretežno vedro, a bez oborina će biti i u danima blagdana. Toliko o vremenu, ugodna večer. Dnevnik je gotov, ono je u 22, priprema Ilija Jandrić. Prije toga na programu je Veto, kao što sam već naglasila, u 20 sati. Želim vam ugodan nastavak večeri.